Trg u Raši, odnosno Raška placa, kako ga mještani nazivaju, postala je ljeti mjesto održavanja raznih kulturnih i zabavno-glazbenih događanja. Nakon koncerta Halida Bešlića, koji je napunio Raški trg, već petu godinu ovdje je gostovao Motovom Film Festival s programom Čine na placeva Raše. Program se održavao 4 večeri od 8. do 11. kolovoza, a projekcije filmova uz besplatan ulaz svake večeri u 21 sat. Prva kino večer donijela je dječji program i animirani film Malci 2, kako je Gru postao Gru, koji je bio sinhroniziran na hrvatski jezik. Druge večeri prikazan je animirani film Loši momci, koji je također bio sinhroniziran na hrvatski jezik. Treća večer donijela je festivalski igrani film Nostalgija. A posljednja, film Toma, koji prikazuje impresionistički portret legendarnog pjevača narodne glazbe Tome Zdravkovića. Cvijelko moja, ja sam noćas tu, nama je iz Motovom Film Festivalu užasno drago da možemo raditi reprizne filmske večeri i gostovanja po raznim mjestima u Istri, posebno u Raši, gdje smo već pet godina smo radimo program Čine na placeva Raše. I to je super jer Raša uvijek se pokaže kao odlično mjesto na kojem dođe dosta veliki broj publike. Posebno nam je drago kad možemo vrtiti filmove za djecu, jer smatramo da bi se filmovi trebali gledati na velikom ekranu, zajednički, jer su filmovi jedno kolektivno filmsko iskustvo i to uvijek kad gledate zajedno s ljudima film u pravom kinu, kako se mi trudimo napraviti vani na otvorenim i nekim ovakvim posebnim mjestima, nam je uvijek drago kad se to može i posebno nam je drago jer ljudi stvarno dolaze na te filmove i mislim da je to zapravo najvažnije. To su kulturni eventi, radimo ih već 5 godina u kontinuitetu. Smisao svega je promocija Raše, etabliranje Raše na turističkoj karti Istarske županije kao mjesto kvalitetnih manifestacija. Kao što i sami znate, krenuli smo pred mjesec dana, imali smo onaj veliki koncert Halida Bešića koji je bio u Raši. I onda smo imali 4 dana sad projekcije filmova Motovom Film Festivala. Uvijek radimo 2 crtića i 2 filma za široke mase. I uz večerašnju zadnju projekciju filma legendarnog Toma Zdravkovića imat ćemo i promociju video spota Klape Labin koji smo snimili pred nekih mjeseci pol dva dana. Biće promocija sada za koju minutu na velikom platnu i ja mislim da će ljudi živjeti u tome. Prije projekcije Tome održana je premijera video spota pjesme Raša mjesto malo u izvođenju Ede Domjanića i Klape Labin. Autor glazbe i teksta je voditelj Klape Labin Edo Domjanić, aranžman je napisao Dragan Divjak, a produkciju spota koju s glazbu promovira ljepote Raše i okolice potpisuje Medvid. Pa ovako, najprije je bila u meni tinjala godinama želja jer sam žitelj Raše, tu sam rođen, tu sam djetinjstvo proživio, živio do 50 godina i neka želja je bila, pošto mi je muzika jedna velika karika u životu, želja mi je bila da nešto napišem za moje mjesto, da ostane za trajnu uspomenu. Tako i onda sam sa turističkom općinom Raša predložio im taj projekat da napravimo jedan video spot koji bi služio i za promidžbene svrhe općine Raša. Mislim da je sve to skupa uspjelo i da će se pjesma pjevušiti, pjevati, gledat i da će ljudi reći, evo, bio je jedan Edo koji je napisao pjesmu o Raši. S tvojim imenom Raša, to je malo mjesto. Lijepi filmski glazbeni tjedan na Raškom trgu zakružio je jazz koncert Robert Mikuljan Kvinteta pod nazivom Internal Walk, što je naziv njegova albuma. Bila je to prava glazbena poslastica u izvođenju Roberta Mikuljana na trubi i krilnici, Denisa Razumovića na saksofonu, Alda Foška na klavijaturama, Luke Veselinovića na kontrabasu i Dušana Krajnca na bubnjevima. Zadovoljstvo mi je što smo ovdje večeras u Raši. Robert Mikuljan Kvintet izvešće svoj album Internal Walk, znači album je izdan u 10. mjestu prošle godine.
Izdala ga je Nota Bene Records i evo, veselimo se što smo večera sa vama tu. A još jedna okolnost koju moram posebno napomenuti je da na albumu se nalazi skladba Crne ruke koja je inspirirana rudarima Labinštine, a večera se nalazi u Raši koji je rudarski grad, tako da evo to nosi još jednu posebnu težinu. Evo ovom prilikom se zahvaljujem turističkoj zajednici općine Raša, kao i općini Raša, svim mojim kolegama i prijateljima na podršci i nadamo se da ćemo svi večeras uživati. Organizatori ovih ljetnih filmskih i glazbenih večeri bili su općina Raša i njezina turistička zajednica, a uz ovu glazbenu poslasticu mogla su se kušati i vina labinskih vinara.